Oče sveti, hvala ti na ovom danu, gospodine Isuse Kriste, hvala ti što ovaj dan pripada tebi, gospodine Isuse Kriste, što se ostao jedan dan u tjednu da stvarno posvetimo svoje vrijeme, svoje živote tebi, gospodine Isuse Kriste, da stanemo od svog života, od svega ovoga što se događa u svijetu, što se događa danas, gospodine Isuse Kriste, ovog ludovanja i svijeta što žuri, gospodine, da stanemo pred tomo, da se smirimo i da znamo tko smo i što smo u tebi, koji smo to savez s tobom sklopili, gospodine, i zapravo da tebi pripadamo, Isuse Kriste, da odustanemo od svog tijela, od svojih guranja, gospodine Isuse Kriste, da odustanemo od sebe, da napokon tebi umremo, gospodine Isuse Kriste, da nastavimo živjeti u tebi, gospodine. Molim te, Oče sveti, da nas to nauči ova današnja lekcija, svi mi koji smo sklopili savez s tobom, gospodine, da se posjetimo šta smo ti predali, gospodine, šta si ti uzeo na sebe, gospodine Isuse, i šta smo mi s time dobili, gospodine. Ti to osvježi u nama svojim duhom, gospodine Isuse Kriste, a onima, gospodine, koji prvi put slušaju ovu riječ, neka im bude, gospodine, na spasenje, Isuse, da čuju tvoju riječ, da čuju što tvoj duh poručuje, gospodine, što ti govoriš njima, Isuse Krista, kroz ovo, i da te prihvate, da ti posvete svoj život, gospodine. Molim te, Isuse Kriste, u tvoje sveto ime. Amen. Lekcija koju ćemo danas učiti, to je lekcija 29. poglavlja naše prve godine vjeronauka, krštenje vodom. Bitno je da bitno je uvijek te stvari osvježavati u svojoj glavi, bitno je da se uvijek posjetimo svi tih stvari, ti temeljnih stvari, zapravo da znamo tko smo i što smo u gospodinu i šta smo mu predali u tom krštenju. Jer uvijek znamo, tijelo se želi uzdići, tijelo želi pustiti te svoje mladice ponovno da se uzdignu, da uzrastu iz tog panja, iz tog korijena koji je sasječen, ali mi to moramo silom Duha Svetog usmrćivati dana u dan. Zato je dobro da se posjetimo što smo učinili s gospodinom, šta smo mu predali u tom zavjetu s njim, u tom svetom sakramentu, a onima, kao što sam se izmolio na početku, koji prvi put slušaju ovo, stvarno, da vam Duh Sveti otvori oči i uši, da čujete šta gospodin govori, jer ovo nije propovedi učenja Maranate, ni Frane, nikoga drugog, ovo je ona živa riječ Božja što govori. I od sve ovu lekciju što kroz nju budemo prolazili, sve o čemu budemo govorili, svaka riječ ove lekcije je pokrepljena citatom iz Biblije, zapravo govorimo ono što govori riječ Božja. Početak lekcije kaže ovako, što je nauka o krštenjima? Nauka o krštenjima je apostolsko učenje po kojem svi vjernici moraju doživjeti tri zasebna, ali i povezana krštenja. I kaže ovako, Hebreji 6.1.2, početna nauka o Kristu, obraćanje mrtvih dijela, vjerom u Boga i nauka o krštenjima. Nauka o krštenja je jedno od šest kamenih temelja. Koja su to tri krštenja? Tri krštenja su krštenje vodom, krštenje svetim duhom i krštenje vatrom. Pošto ovo lekcija o krštenju vode, najviše ćemo se bazirati o krštenju vodom, ali bitno je naglasiti da postoje tri vrste krštenja. Krštenje vodom je izvanjski čin, izvanjski sakrament, ali taj izvanjski čin zapravo stvara u nama unutrašnju promjenu. U Duhom Sveti Gospodin stvara promjenu, koju ćemo kasnije govoriti da ne ide ispred lekcije, stvara to obrezanje srca, duhovnu operaciju u našem srcu, gdje odreže onu staru našu adamsku narav i postajemo nova osoba. To je krštenje vodom. A krštenjem Duhom Sveti je ništa drugo nego bila primanje sile Duha Svetoga od ozgo. Učenici, kada su nakon što Isus uskrsnuo i kada su se nalazili na danu pedesetnice, kada su se nalazili u gornjoj sobi, njih 120, primili su krštenje Duhom Svetim, primili su tada silu. Vrlo je važno naglasiti, primamo tada silu. Krštenje Duhom Svetim se ne događa obrezanje srca, to se događa u krštenju vodom, a u krštenju Duhom Svetim primili su učenici tada, tako i mi, silu Duha Svetoga, gdje postajemo opunomoćeni da činimo stvari i djela i čudesa za gospodina. Nakon toga znamo Petrova prva poprava, 3000 ljudi se obratilo. To je sila Duha Svetoga i sve njihovo propovjedanje je praćeno bilo čudesima i čudesnim djelima. I nakon toga, kao je učenicima, došlo je krštenje vatrom, došlo je progonstvo. To je također sama jedna lekcija za sebe, ali krštenje vatrom zapravo gospodin u našim životima dopusti stvari, dopusti progonstva, dopusti kušnje, da izgori se ono u nama što ne valja, i zapravo da pokaže nama što je u našem srcu. Zna gospodin kakvi smo mi, od čega smo sazdani, ali gospodin nekad nama, baš nama treba pokazati što je u našem srcu. Jer mi nekad mislimo da ćemo mi sve učiniti za gospodina. Kao i Petar, gospodine, ja ću za tebe sve učiniti što god ti tražiš.
A kad Gospodin nešto stvarno traži, vrlo lako ga izdamo. I tu služi to krštenje vatrom, da se pokaže što je u našem srcu. Jesmo li mi stvarno odlučili slijediti Gospodina cijelim svojim srcem, ili je to bilo eto tako u tom hipu, u tom trenutku, nekakav zanos. I to krštenje vatrom je zapravo proces, krštenje vatrom započinje proces posvećenja u našem životu koji traje cijeli život. Luka 3.16. Zato im Ivan svima reče, ja vas istina vodom krstim, ali dolazi jači od mene. Ja nisam dostojan odriješiti mu remenje na obući. On će vas krstiti Duhom Svetim i ognjem. Isus je uspostavio, znači, krštenje vodom, ali kao što kaže Ivan, uspostavio Isus Krist i krštenje Duhom Svetim i ognjem. To su ta tri krštenja. Koja je svrha ovih triju krštenja? Duh Sveti će unutar nas proizvesti jasnu duhovnu promjenu tijekom svakog krštenja kojem pristupimo s vjerom. I naglasak je da pristupamo s vjerom. Sve ne činimo zato što je to nekakav sakrament, ne činimo to ritualno. Kao što tradicija, na primjer, uči, ne činimo to ritualno, to činimo s vjerom, jer svako ovo pojedino krštenje donosi promjenu u našem životu. I ako se pitamo kako ćemo znati je li donijelo kakvu promjenu to krštenje, je li to krštenje ispravno, onda ćemo prvo pogledati naše plodove. Jesu li naši plodovi pokazatelj da je taj sakrament bio u redu, da smo taj sakrament napravili s vjerom. A svi mi koji otkrivenim licem odrazujemo slavu Gospodnju, po duhu se Gospodnjem preobražavamo u istu sliku iz slave u slavu, 2 Korinćanima 3.18, po duhu iz slave u slavu, ali to samo Duh Sveti može učiniti u nama. Mi se sami po sebi ne možemo promijeniti. Koje krštenje moramo prvo iskusiti? Nakon što smo se pokajali za svoje grijehe, prvo se u krštenju vode moramo krstiti u ime Gospodina Isusa Krista. Po riječi Božoj, nekad učenici su bili kršteni prije primanja sile Duha Svetoga, nekad nakon primanja sile Duha Svetoga. Nije toliko bitan redoslijed, ali bitan je naglasak na ovome, nakon što smo se pokajali za svoje grijehe, bitno se pokajati prije krštenja, tražiti Boga oproštenje za sve što smo učinili prije našeg obraćenja. Zašto? Ako se ne pokajamo za grijehe, za sve grijehe koje smo učinili, za sve one godine i dane života koje smo živjeli za sebe i po svome, a ne za Gospodina, ako to ne učinimo, onda ćemo zapravo ući u vodu krštenja, samo ćemo, što pastor Kej kaže, zašporkat, zamazat tu vodu, izaći iz nje, nešto se neće promijeniti. Sve te stvari koje nismo predali Gospodinu prije krštenja, kasnije će izaći na vidjelo i kasnije ćemo se s time morati suočiti. Moramo tražiti Gospodina pravo pokajanje da doslovno iz duše, iz tijela, iz svog duha vapimo i molimo Gospodina za oprost za sve što smo učinili u svom životu, za jednu najmanju sitnicu, za pokajati se za sve one dane koje smo živjeli zapravo za sebe, po svom ponosu, po svom tijelu, što smo ga odbijali. I Gospodin nam da zapravo spoznaju da sam ja taj koji je Gospodina pribija na križ i zbog kojeg je on prolja krv svoju. Možda ja tada nisam fizički, kad je on visio na križu, prisustvovao tu, ali moj grijeh protiv mene je svjedočanstvo da sam ja to učinio. Jer zapravo moj život dosadašnji do Krista je pokazatelj da je on mora umriti za mene. Jer sam griješio, jer sam živio životom koji nije bio dostojan njega. I zato mi je bila potvrda njegova milost, zato on mora proliti svoju krv za moje grijehe. I Gospodin nam da tu promjenu uma, da nam tu metanoju. Promjenu uma, potpuno se okrećemo od svog starog načina života za 180 stupnjeva i počinjemo njega slijediti. I bitno je to pokajanje, i bitno je, kao što Elicija kaže, da se krstimo u ime Gospodina Isusa Krista. O tome ćemo još dalje govoriti. Kaže ovako Petar, obratite se, neka se svaki od vas krsti u ime Isusa Krista za oproštenje grijeha, tako ćete primiti dar Duha Svetoga. Za oproštenje grijeha, sve do sada što smo učinili, Gospodina usadi takvu žalost, da jednostavno vapimo i plaćemo i molimo Gospodina da to se odmakne od nas, jer znamo koliko smo ga zapravo svojim životom povrijedili. Zato im Ivan svima reče, ja vas istina vodom krstim, ovo je stih koji smo čitali prije, ali je proširen i ide još na 17. stih. Ali dolazi jači od mene, ja nisam dostojan odriješiti mu remenje na obući. On će vas krstiti Duhom Svetim i ognjem. I važan dio, u ruci mu je vijača da počisti gumno svoje i sabere žito u žitnicu svoju, a pljevu će spaliti ognjem neugasim. I pročitat ću ponovo. U ruci mu je vijača da počisti gumno svoje, njegovo gumno je svijet,
i sabere žito u žitnicu svoju, žito su njegovi odabrani, oni koji su sklopili savez s njim, a pljevu će spaliti ognjem neugasivim. A pljeva su svi oni koji žive po ovom svjetovnom sustavu, koji se protive gospodinu, koji nisu predali svoje živote njemu. Ovo je vrlo jednostavan primjer i samo u ovom jednostavnom primjeru riječ Božja nam govori da ne postoji nešto što se zove čistilište. Postoji sud. Kaže riječ Božja, jednom je određeno živjeti, a potom dolazi sud. Ovo je taj sud, to čišćenje gumna, čišćenje svijeta. Isus Krist će očistiti ovaj svijet. I mi biramo, i što je najljepša stvar u kršćanstvu, ja osobno biram gdje ću ići. To ne nameće Bog na mene, to ne nameće niko ništa, imamo slobodnu volju. Imamo slobodnu volju birati u svom životu gdje ćemo ići, gdje ćemo završiti. Hoćemo li biti kao ova pljeva koja će završiti u neugasivom ognju i ćemo završiti kao ovo žito gdje ćemo biti zapravo plodonosno žito gdje će nas gospodin spremiti u svoje žitnice. Mi biramo. Pljeva je pljeva. Nakon našeg života, nakon smrti našeg, kad se preobrazimo i dođemo gore, ne može pljeva postati žito, ne može žito postati pljeva, ne možemo se promijeniti. Ono što živimo za ovog života, tu se moramo mijenjati. Ovdje se moramo čistiti kao žito, moramo skidati te ljudske sasave tijela i tjelesnosti i grijeha, a kad dođemo gori, gotovo je. Ili ćemo doći na sud, ili ćemo doći na blagoslov. Na nama je danas da odlučimo. Riječ Božja kaže, danas je dan spasenja. Bitno je naglasiti da ne možemo stati sa strane, ne možemo biti samo promatrači. Ili ćemo biti žito, ili ćemo biti pljeva, ne možemo biti između. Ili ćemo živjeti za gospodina, ili ćemo predati njegove živote u potpunosti, 100% živjeti za njega, okreniti se od svog prijašnjeg života i biti žito koje donosi rod i plod, ili ćemo biti pljeva. Nema treće stvari. Ako ne živimo za njega, ako nismo sklopili savez s njim u krštenju vode, onda smo pljeva, onda služimo tijelu i služimo Sotoni. To nije to ono što ja govorim, to nije osuda, to je riječ Božja. Što je krštenje vodom? Krštenje vodom je sakrament, sveti čin koji je ustanio Isus Krist i koji smo kršteni u Krista potpunim uranjanjem u vodu. Grčka riječ za krštenje je baptizo, a znači uroniti ili zaroniti potpuno, zagljuviti potpuno, uroniti. Zato se to kosi sa ovom tradicijom koja uči tradicija, tradicionalna crkva, da je dovoljno samo poškropiti po glavi ili izliti čašu vode na glavi. To nije točno, to nije ono što riječ Božja uči. Kao da se spominje grčka riječ, zato što je to izvorni jezik na kojem je pisan Novi Zavjet. Grčka riječ za krštenje znači baptizo, što znači potpuno uranjanje. Moramo biti potpuno uronjeni u vodu krštenja, da nam nijedna vlas na glavi ne viri, tako da bi mogli sklopiti savez s gospodinom Isusom. Matej 28:18-20. Tada im se približi Isus te im reče, dana mi je sva vlast, nebeska i zemaljska, zato idite i učinite sve narode učenicima mojim. Krstite ih u ime Oca i Sina i Duha Svetog. Učite ih da vrše sve što sam zapovedio. Ja sam s vama u sve vrijeme do svršetka svijeta. I vrlo bitna stvar, krstite ih u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Zašto ovdje gospodin Isus govori krstite ih u ime Oca, Sina i Duha Svetoga, a cijela djela apostolska govori da su učenici krstili u ime gospodina Isusa Krista. Zato što u to vrijeme Isus je bio na zemlji. Isus nije mogao uzvisiti se nad Ocem i reći krstite u moje ime, nego je rekao krstite u ime Oca i Sina Duha Svetoga. A Otac, Sin i Duh Sveti su titule jednog Boga. To možemo uzeti primjer ovako sam na sebi, ja sam Frane, imam jedno ime. Ali ja sam isto tako sin svoje majke, ja sam otac svojeg kćeri, ja sam muž svoje žene. To su sve moje titule, ali ja sam i dalje jedan Frane, nema me troje. Jedno je moje ime, a to je Frane. Tako isto, Otac, Sin i Duh Sveti su tri titule, a ime Oca, Sina i Duha Svetoga je ime gospodina Isusa Krista. Zato je bitno da smo u ime gospodina Isusa Krista kršteni, vidjet ćemo to u sljedećem stihu, zašto je to bitno. Jer je to formula, to je način na koji se trebamo krstiti, to je zakon koji je uspostavljen kroz riječ Božju. Ako želimo biti građani Republike Hrvatske, onda se moramo podložiti zakonima Republike Hrvatske i Ustavu Republike Hrvatske. Ako želimo biti građani nebeske domovine, onda se moramo tom nebeskom zakonu podložiti. Moramo se podložiti riječi Božjoj, a to je zakon. Inače nismo pravni građani, inače kršimo zakon.
to je riječ Božja. Potpuno se podložiti riječi Božjoj, svakom slovu koji piše u riječi Božjoj, a to možemo samo po Duhu Svetom, ne možemo to sami u tijelu vršiti. I bitan je ovaj sakrament krštenja, da ga izvršimo onako kako je ostavljeno, kako ga Isus Krist ustanovio. I prava formula je da smo kršteni u ime Gospodina Isusa Krista za obrezanje srca u njegovu smrt, pokop i uskrsnuće. To je prava formula kojoj moramo biti kršteni. Zašto? Evo kaže ovako, Djela 19.4-5. Na to će Pavao. Ivan je krstio krštenjem obraćenja, govoreći narodu da vjere u onoga koji za njim dolazi, to jest u Isusa. Čuvši to, krste se u ime Gospodina Isusa Krista. Toliko je važno u čije smo ime kršteni da su ovi učenici trebali biti ponovno kršteni. Ovi učenici su bili kršteni Ivanovim krštenjem, koje je krštenje bilo za obraćenje, krštenje koje je bilo za pripremu onoga koji dolazi, za oproštenje grijeha. Ali, kad je to Pavao čuo, rekao im je, morate biti kršteni u ime Gospodina Isusa Krista. I zato je ovaj citat i ova kitica zapravo potvrđuje to ponovno krštenje. Ako vidimo da naše krštenje nije bilo valjano, da nije donijelo onaj plod koji je trebalo donijeti, tu promjenu u našem životu, onda nije bilo valjano i moramo ga ponoviti opet. I moramo ga izvršiti onako kako je riječ Božja ustanovila, a to je u ime Gospodina Isusa Krista za obrezanje srca, za pokajanje, za sve stvari koje smo učinili do sada u svom životu. I bitno je naglasiti Otac, Sin i Duh Sveti, Sveto Trojstvo. Otac i Sin, Duh Sveti su jedno. Ako očekujemo da kad dođemo gore da ćemo vidjeti tri osobe, u krivu smo. Otac i Sin, Duh Sveti su jedno, Sveto Trojstvo, Trojedini Bog jedno. Opet mogu sebe uzeti za primjer. Ja sam stvoren, riječ Božja kaže, ja i svi smo mi stvoreni na sliku i priliku Boga. Ako sam ja sazdan od duše, duha i tijela, vidite mene kao jednoga. Na isti način je tako Otac i Sin, Duh Sveti, a vidite jednoga, jedan Bog. Ja sam jedan Frane, iako vidite samo ovo izvansko ljudsko ovo tijelo, ali ja se sastojim od duha i od duše. Troje u jedno. Slika je prilika Boga, tako i naš Gospodin. Njegovo ime Isus Krist, ali je trojedini Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Kako smo kršteni u Krista? U krštenju vodom Duh Sveti nas čini svjedojnicima Kristove smrti, pokopa i uskrsnuća. Da u jednom duhu svi smo jedno tijelo kršteni, bilo Židovi, bilo Grci, bilo robovi, bilo slobodni, i svi smo jednim duhom napojeni, 1. Korinćanima 12.3, bez obzira na naše podrijetlo, jesmo li muško, jesmo li žensko, koje narodnosti pripadamo, Hrvati, Srbi, Poljaci, Mađari, nije uopće bitno, Amerikancima, odakle god kraja svijeta dolazimo, ako smo ukršteni, u jednog duha smo ukršteni. Pripadamo jednom tijelu, pripadamo toj nebeskoj domovini, jer smo sklopili savez Gospodinu. Rimljanima 6.3-5. Ili zar ne znate, koji smo god kršteni u Krista Isusa, u smrt smo njegovu kršteni. Zašto u smrt? Zato što umiremo sebi. Sjeme koje je posijano u zemlju umire da bi moglo donijeti rod. Isto tako i mi umiremo sebi, umiremo svojoj volji, umiremo svom ponosu, umiremo svojim planovima, željama, svojim nastojanjima i guranjima, umiremo svemu da bi stekli Krista. Svemu tome umiremo u toj vodi, u toj vodi krštenja, u toj vodenoj grobnici, u tom sakramentu koji činimo za Gospodina, da se rodi novi život u nama, da ustane taj novi duhovni čovjek, a da stari biva usmrćen tim krštenjem. Krštenje smo dakle zajedno s njime ukopani u smrt, vodena grobnica, da kao što Krist slavom očevom bi uskrišen od mrtvih, i mi tako hodimo u novosti života, postajemo nova bića. Ne postajemo savršeni, bitno je naglasiti. Nećemo postati savršeni ćemo tek biti kad dođemo gore kod njega, kad se preobrazimo u nova tijela. Ali ustajemo u novi život, to više nije isti Frane, to više nije način istog razmišljanja, to više nije način istog govora, istih grešaka, istih grijeha, istih načina razmišljanja i govora. Svega, sve se promijeni, postajemo nova osoba. Ne postajemo savršeni, ali dobivamo snagu da možemo vršiti volju Božju, što prije nismo mogli činiti. Ako smo doista s njime srasli po sličnosti smrti njegovoj, očito ćemo srasti i po sličnosti njegovog uskrsnuća. Zašto moramo biti sudionici Kristove smrti i pokopa u krštenju vodom? Moramo biti sudionici Kristove smrti i pokopa jer su svi ljudi rođeni s grešnom naravom.
naravi koja ima urođeno neprijateljstvo spram Božje moći i vlasti. To je tijelo. Od našeg rođenja smo, urođeno je u nama da se protivimo Bogu, da se protivimo Božjim zapovjedima. To je ušlo po Adamovom grijehu na ovaj svijet. Ovo neprijateljstvo prema Bogu mora biti uništeno kako bismo bili u savezu s njim i primili njegove blagoslove. Evo, grešan sam već rođen u grijehu, me zače majka moja, psalam 51.7, kaže David. I kako vidimo taj zakon tijela, to tijelo? Pa vidimo ga u djeci. Naša djeca, kogod mi njih lijepo odgajamo, kogod trudimo se da budu lijepo ponašaju, da su pristojna, opet vidimo da se ponašaju nego kako mi ne bi htjeli. I zašto se tako ponašaju? Pa to je to tijelo. Zašto dijete zaobilazi istinu? Zašto dijete se ponaša nekad ljutito i ružno kako ga niko nije učio da se tako ponaša? To je tijelo, to je ono što je u nama. A to stara, ta narav se odrežuje, taj korijen stare naravi, adamske naravi, tog grijeha, se reže u vodi krštenja. Među njima smo i mi nekoć živjeli u požudama tijela svoga, udovoljavajući prohtjevima tijela i čudi, te po naravi bijasmo djeca gnjeva kao i drugi, Efežanima 2.3. Prije smo živjeli po svojoj volji, gonjeni, nošeni svojim požudama, svojom voljom koja nas nikad nije dovela na dobra mjesta. Ali u kupelji krštenja, u tom rađanju novom gdje se rađamo kao nove osobe, novi ljudi, Gospodin to oprašta ako smo se pokajali, što smo čitali prije, iskreno pokajali se za sve svoje grijehe, postajemo nove osobe koje više ne ovise o tjelesnim požudama, gdje više ne robujemo grijehu, bivamo slobodni njegovom krvju. Nipošto, jednom umrli u Kristu, kako da još živimo u njemu? Zar ne znate, koji god smo kršteni u Krista Isusa, u smrt smo njegovu kršteni? Rimljanima 6.2-3, jednom umrli grijehu, jednom zauvijek sklapamo savjet s Gospodinom i više nema povratka na staru, jer se nemamo zapravo nigdje vratiti. Gdje se vratiti? Oni mračni život koji smo živjeli prije Krista, gonjeni svojim požudama u propast i vječnu odvojenost, što smo opet čitali, vječnu odvojenost od Gospodina, gdje ona pljeva ide u oganj neugasivi, to je ono što nas je čekalo prije Krista. Oganj neugasivi i osuda, i pakao, i grijeh, radi našeg grijeha. Ali sada, kada smo sklopili savez, s njim baštinimo vječni život. Što znači neprijateljstvo prema Bogu? Neprijateljstvo prema Bogu je osjećaj ili stanje neprijateljstva koji ima svoj početak u čovjekovoj težnji da bude neovisan o Bogu. Neprijateljstvo je ishod izvornog grijeha. Čovjekova želja da bude neovisan o Božjem nadzoru i vlasti postaje prokletstvo Adame obitelji, zbog čega smo prozvani djeca gnjeva ili djeca sržbe. I kao što je po Adamu ušao taj grijeh i svi ga nasljedimo, tako je po Gospodinu Isusu Kristu došla milost i oproštenje. I svi imamo ključ za osloboditi se tog ropstva, za osloboditi se te stare naravi, da bivamo slobodni u ime Gospodina Isusa Krista. A to je prihvaćanje njegovog oproštenja, njegove milosti, njegove krvi koja je za nas prolivena na križu i sklapanje saveza kroz vodu krštenja. Jer težnja je tijela protivna Bogu. Zakonu se Božja ne podvrgava, a i ne može. Rimljanima 8.7. Tijelo vodi u smrt, duh vodi u život. Među njima smo i mi neko živjeli u požudama tijela svoga, udovoljavajući prohtjevima tijela i čudi, te po naravi bijasmo djeca gnjeva, kao i drugi Efežanima 2.3 stih koji smo gore pročitali. Dosta stihova se ponavlja zapravo, jer dosta stihova potvrđuje uvijek istu stvar. U njegovu smrt smo ukopani i uskrsujemo, u njegovu uskrsnuće kao novi ljudi, nova stvorenja. Što je izvorni grijeh? Izvorni nasljeđeni grijeh je potpuna pokvarenost ljudske naravi, što je ishod Adamovog grijeha. Grijeh je ušao u čovječanstvo kada je Adam zgriješio. Božanska narav koja je stvorena u čovjeku sa sklonošću da ljudi Boga biva pokvarena. Adam je stvoren bio da služi Gospodina, da mu ugađa, ali radi njihove pogreške, radi želje da budu kao Bog, odnosno neovisni od Boga, ušao je grijeh i taj odnos je pokvaren. Čovjek se sada rađa s naravi koja teži da bude neovisna o Bogu, koja nema istinskog straha, ljubavi ili povjerenja u Boga. U čovjeku nema pravednosti.
Sklon je zlu i grijehu, duhovno je slijep i mrtav, čovjek je postao Božji neprijatelj. U našem srcu, ne u ovom srcu koje pumpa krv, ne u ovom mesnatom srcu, u ovom našoj glavi, u našem umu, svaki grijeh koji ikad je učinjen na ovoj zemlji, najgnusnija stvar se rodila upravo u glavi, u našem srcu. To je to pokvareno srce iz koje svo zlo izlazi na ovom svijetu. Upravo u našem srcu, našem umu se rodi svaki grijeh na početku i kada ga izvršimo, tek onda se taj grijeh rodi i zapravo rađa smrć u našem životu. Ali ako stvarno s pokajanjem, s vjerom uđemo u vodu krštenja, to ću sad stalno spominjati i napominjati, ako s vjerom i s pokajanjem uđemo u vodu krštenja, taj izvorni grijeh biva oprošten i taj korijen koji nas je vezao s Adamovi grijeh uz tu staru navad biva osjećen. Nalazim dakle ovaj zakon, kaže Pavao, kad bih htio učiniti dobro, nameće mi se zlo. Po nutarnjem čovjeku s užitkom se slažem sa zakonom Božim, ali opažam u svojim udovima drugi zakon koji vojuje protiv zakona uma moga i zarobljuje me zakonom grijeha koji je mojim udovima. Jedan li sam ja čovjek, to je taj zakon tijela kojim se ne možemo oduprijeti osim u snagom Svetog Duha, koji nas goni na grijeh. Koliko god puta smo se našli u situaciji da želimo nešto učiniti, i koliko god vidimo da to nije dobro, koliko god nam naš duh govori da to nije dobro, jednostavno se ne možemo oduprijeti, učinimo opet nešto što je krivo. To je tijelo, to je zakon tijela koji vlada u nama. Ali krštenjem, i opet kažem, ako uđemo u krštenje s vjerom, s pokajanjem, Bog osjeća odsjeca to ropstvo zakona, to ropstvo grijehu, ropstvo tijelu, odsjeca i bivamo slobodni od toga, da više ne moramo služiti tijelu. Hvala Bogu, kaže Pavao, po Isusu Kristu, gospodinu našemu, tko će me istrgnuti iz ovog tijela smrtonosnoga? Ja, dakle, umom služim zakonu Božjem, a tijelom zakonu grijeha, Rimljanima 7:21-25. I zašto Pavao kaže hvala? Zato što zna da postoji ta milost, zato što zna da postoji ključ oslobođenja od tih stvari, od tog zakona. Ovo što Pavao piše, Pavao je već kršten, Pavao je već obraćena osoba, a još uvijek vidi taj zakon tijela u njegovom životu. Zato što se to nikad nećemo, kažem, postati savršeni. Nikad neće se to u potpunosti odmaknuti od nas. To tijelo će uvijek htjet izaći na novo. Te mladice će uvijek htjet izaći van kao udriti i izrast. Ako pustimo da ta mladica udre, da raste i postane veća, i veća postane grana, postane stablo, onda to postane velik problem u našem životu. Ali ako vidimo te male stvari, da izlaze ponovo taj stari čovjek, da želi izaći vanka, odmah ga u korijenu moramo sasjeći, ne svojom snagom, već silom Duha Svetoga. Jer imamo tu moć da pobjedimo to zlo u našem životu što se želi uzdići. Jer više u nama ne živi on, ne živim ja, nego on živi u meni. Doista, ako se s Bogom pomirismo po smrti sinja njegova, dok još bijasmo neprijatelji, mnogo ćemo više pomireni spasiti se životom njegovim. Rimljanima 5:10. Gospodin nas je ljubio i dok nismo ga poznavali. Koliko će nas sad više osloboditi od tog grijeha, od tog svega što se želi uzeti u naše. Ne smije to više biti oni grijesi, one stvari kojima smo prije robovali. To onda nije dobro. Onda nije ono krštenje koje smo pričali, nije bilo kako treba. Jer se nije to osjeklo, nismo imali pravo pokajanje, nego će se još uvijek to tijelo nekakve male karakterne mare, nekakve sitnice, male lisice se će htjeti ugurati, uvući u naš vinograd i raskopati sve što gospodin u njemu sadi. Te male stvari, te karakterne mane, to tijelo koje se želi uzdići, to moramo sasjeći iz dana u dan i to je borba, iz dana u dan borba. Pokvarena narav se isto tako naziva i adamska narav. Koji se još izrazi koriste u Bibliji za izvorni grijeh? Biblija o izvornom grijehu govori kao o starom čovjeku ili o grešnom tijelu. Velim i zaklinjem da sa sebe skinete i odložite starog čovjeka koji pripada prijašnjem načinu života, čovjeka koji u varavim požudama ide u propast, Efežanima 4:22. Svojim životom prije Krista smo živjeli za propast, bili smo određeni za propast jer smo živjeli sebi, živjeli smo tijelu, živjeli smo svojim požudama. A sada, kad živimo za Krista, moramo odložiti tog starog čovjeka. Zašto ga odlaga, zašto ga odloži? Zato što on želi se probuditi, želi doći nazad, želi ustati u našem životu.
ako ga ne usmrćujemo Duhom Svetim, ne usmrćujemo ga kroz naš odnos Gospodinu, kroz molitvu, kroz čitanje, on će se ojačati. Biramo sami šta ćemo hraniti u svom životu. Ili staro tijelo, starog čovjeka, ili novog Franu, novog čovjeka koji je ustao iz vode krštenja. I svaki dan je ta odluka na nama. S čemu ćemo davati hranu? Što ćemo više hraniti? Hoćemo hraniti starog čovjeka kroz prljave stvari, kroz dopuštanje našem životu stvari, gubljenje vremena i davanje zapravo sotoni mjesta i načina kako može djelovati u našem životu, otvarajući kroz loše stvari, sotoni vrata da djeluju naš život tako da stari čovjek može uzrasti, ili ćemo u molitvi, u čitanju riječi Božje, posvećivanju svog života Gospodinu, hraniti novog čovjeka, hraniti Duha Svetoga u nama, da možemo vršiti ono djelo za koje nas je On pozvao. Ovo znamo, naš stari čovjek zajedno s njim raspet da ne onemoća ovo grešno tijelo, te više ne robujemo grijehu, Rimljani 6.6. I opet dokaz, on se želi ustati u nama, stari čovjek, ali ga treba onemoćati ga silom Duha Svetog. Što se događa s izvornim grijehom u krštenju vodom? Kazna za izvorni grijeh je duhovna i fizička smrt. Duhovna smrt predstavlja razdvojenost čovjeka i Boga, a fizička smrt odvajanje ljudskog tijela od duše i duha. I to je bitno razjasniti. Fizička smrt je ova smrt u tijelu, kad se umremo u svom tijelu i preobrazavamo se gore, idemo Gospodinu. Ako smo sklopili savez Gospodinu. A druga smrt, duhovna smrt, je ono što čega se svi moramo bojati, a to je vječna odvojenost od Gospodina radi našeg grijeha. Oni koji su sklopili savez Gospodinu neće biti dionice duge smrti. Neće doživjeti dugu smrt, a to je vječno odvojene od Gospodina, kao s one priče na početku, nećemo biti ona pljeva koja se u oganj baca. Taj oganj, taj pakao, to je vječna odvojenost od Gospodina, to je druga smrt. A toga se ne moramo bojati ako smo sklopili savez s Gospodinom, ako više ne živimo za sebe, ako više u meni ne živi ono ja, već živi on. Riječ Božja kaže, on mora rasti, a mi se moramo umanjivati. Izvorni grijeh, mržnja ili neprijateljstvo u našoj naravi protiv Božjeg nadzora i vlasti. To biva oprošteno, a njegov korijen je osječen ili odrezan. Taj korijen adamske naravi, taj korijen starog načina života i starog čovjeka je odrezan u krštenju vodom. Okončano je neprijateljstvo između Boga i čovjeka, a ljubav prema Bogu počinje rasti zbog oslobođenja ljudske volje. Napokon možemo svojom voljom služiti Gospodinu. Napokon. Prije to nismo mogli jer nas je taj grijeh stalno držao zarobljene. Ta adamska narav, koliko god mi htjeli činiti dobro, uvijek smo na kraju činili loše jer se nismo mogli pomoći. Taj grijeh u nama vlada, a sad smo od tog grijeha slobodni i možemo služiti Gospodinu. Čovjek je sada slobodan da izabere i prihvati Božju volju i plan za svoj život. Ne znate li, ako se komu predate za robove, na poslušnost, robovi ste onoga koga slušate. Bilo grijeha na smrt, bilo poslušnosti na pravednost, Rimljanima 6.16. Mi biramo čemu ćemo biti sluge, čemu ćemo robovati. Ljudi kažu, ljudi misle da su slobodni ako mogu učiniti što god žele. Ljudi misle, uzet ću za primjer, a da su slobodni, da je sloboda ako mogu lokat kogo žele lokat, ako mogu vući cigaretu za cigaretom, ako mogu bludnići, trajiti sve stvari što im god njihovo srce padne na pamet, što im god padne u njihovu umu na pamet, da je to sloboda, to nije sloboda, to je robovanje grijehu, jer je to sve grijeh. I ja kažem tim ljudima, ajde nemoj to učiniti, ajde uzeti primjer s alkoholom, nemoj piti 7 dana, ma mogu ja to, nemoj piti 7 dana. I prođe jedan dan, prođe 2 dana, treseš se, ne možeš, padneš u abstinencijsku krizu, počne se trest, ne može jer ti fali, ne može živjeti bez toga. To je to robovanje grijehu. To je taj stari čovjek kojim se ne možemo oduprijeti. Tomu bivamo robovi zapravo. Kako se osjećali određene prijateljstvo prema Bogu? Sveti Duh u krštenju vodom izvrši duhovnu operaciju na našem srcu i odsjeca staru i pokvarenu narav sa svim strastima i požudama, sve ono što je prije vladalo u našem životu i taj grijeh i bilo koje vrste, to je odsječeno u pokajanju, u krštenju s vjerom. U njemu ste i obrezani, ne obrezanjem obavljenim rukom,
nego obrezanjem Kristovim, odlaganjem tijela koje služi grijehu, zajedno s njim ukopani u krštenju, s njim ste uskrsli vjerom u snagu Boga koji ga uskrisi od mrtvih, Kološanima 2:11-12. Kako se zove ova duhovna operacija koja je spomenuta i u ovom stihu, a to je obrezanje srca? Nego pravi je Židov, odnosno dijete Božje unutrini, i pravo je obrezanje u srcu po duhu, Rimljanima 2:29. Duhovna operacija koja se odvija u našem životu kada uđemo u vodu krštenja je obrezanje srca. Gospodin u našem srcu, u ovom srcu, održe sve ono što ne valja, sve ono od prijašnjih života, sve što nas veže za starog čovjeka i bivamo slobodni da njega služimo. Zašto je nužno obrezanje srca? Kada su nam srca obrezana, sila grešne naravi biva usmrćena i pokopana u vodi krštenja. Grešni čovjek koji ljubi grijeh biva zajedno s njim raspet da ne onemoća ovo grešno tijelo te više ne robujemo grijehu. U toj vodenoj grobnici umiremo sebi, razapinjemo svoje tijelo, vučemo ga kao roba i više mu ne damo da ustane. Odsjećanje je odrezan onaj dio naše naravi koji se protivi Božjem nadzoru i vlasti. S obrezanim srcem možemo ljubiti Gospodina svim svojim umom, dušom i duhom. Sada možemo uživati u božanskom prijateljstvu s Bogom, postajemo izmireni Gospodinom, napokon možemo biti dio te nebeske domovine, postajemo slični njemu i zato riječ Božja kaže da moramo biti kao slični kao on, iz dana u dana se preobraživati u tu istu sliku, sve slavniju i slavniju njegovim duhom, svakim danom postaje sve sličniji njemu, po njegovom duhu. To sami po sebi ne možemo učiniti, ne možemo se promijeniti, ali ako prihvatimo njegovu milost u svom životu, ako vidimo da sadašnji naš put kojim hodamo nije dobar, Gospodin nam pruža milost da se okrenemo od toga, da se okrenemo za 180 stupnjeva totalno na suprotnu stranu i da počnemo njega služiti. To imamo po njegovoj milosti, jer je on prolio svoju krv za nas. I kada odlučimo njega slijediti, ispovjedimo, a riječ Božja kaže, ako srcem svojim vjeruješ i ustima ispovjedaš da je Isus Krist Gospodin, bit će spašen. Ako u ustima ispovjedimo i srcem vjerujemo, ispovjedimo Gospodina s vjerom da više ne služimo njemu u grešničkoj molitvi, ako mu predamo potpuno svoj život, okrenemo se od svog grijeha, pokajemo se za svoje grijehe, uđemo u vodu krštenja i krstimo se u ime Gospodina Isusa Krista, imamo novi život. Počinjemo živjeti za njega i zapravo počinjemo živjeti onaj život koji je namijenjen za čovjeka, a da živi za, to je da živi za Boga i da je vrši njegovu volju. Ili zar ne znate, koji smo god kršteni u Krista Isusa, u smrt smo njegovu kršteni. Krštenjem smo dakle zajedno s njime ukopani u smrt, da kao što Krist slavom očevom bi uskrišen od mrtvih, i mi tako hodimo u novosti života, novom životu. Više nije onaj stari Frane koji prije živio, sad živi Frane koji služi Gospodina. Ako smo doista s njime strasli po sličnosti smrti njegovoj, očito ćemo strasti i po sličnosti njegovu uskrsnuću, uskrsujemo u novi život koji živi za Gospodina. Ovo znamo. Naš je stari čovjek zajedno s njim raspet da ne onemoća ovo grešno tijelo, te više ne robujemo grijehu. Ta tko umre, opravdan je od grijeha, Rimljani 6:3-7, kad umremo, ne živimo više sebi. Umire stari Frane, umire njegova stara volja, stara adamska želja da ugađa tijelu i grijehu, tu umire, postaje usmrćeno. I svaki dan ga treba usmrćivati, jer ponavljam, želit će se to vratiti nazad. A na nama je da se svaki dan borimo protiv toga i da svaki dan obnovu svog uma, svoje pameti, odnosom Gospodinom, kroz čitanje, kroz molitvu, kroz sastanke i družnost s braćom i sestrama, da kroz to zrastemo Gospodinu u njegovo tijelo i da ustanemo u novinu života. Jahve, Bog tvoj, obrezat će tvoje srce, srce tvog potomstva, tako da ljubiš Jahvu, Boga svoga, i svega srca svoga, svim svojim srcem, i sve duše svoje, i da živiš. Ponovljeni zakon 36, bez obzira što se radi o starom zajetu, bez obzira što se radi o zakonu. I tada, čak i tada, Gospodin ništa drugo nije htio nego njihovo srce, da im srce iznutra bude obrezano.
i tek obrezanim srcem možeš izvršavati Božji zakon i sve Božji zakon i zapovjedi koji su zapisane, njegovim duhom možeš izvršavati, jer u svom tijelu to ne možeš. I ja ću im dati novo srce, kaže Ezekijel 11:19-20. I nov duh ću udahnuti u njih. Iščupat ću iz njih njihovo kameno srce i stavit ću njih srce od mesa, da hode po mojim naredbama i da čuvaju i vrše sve moje zakone i bit će oni moj narod, a ja Bog njihov. Tek kada održemo tu staru narav, kada ustanemo u novi život, možemo ispuniti onu zapovjed koja kaže ljubi gospodina svoga svim srcem svom, svim umom svojim, svom snagom svom. To možemo tek kad posvetimo svoj život gospodinu, kad održemo tu staru narav silom Duha Svetoga kroz krštenje. Tek tada svim svojim srcem, svim svojim umom, svojim životom možemo slijediti gospodina. Zašto se naziva obrezanje srca? Naziva se obrezanje srca da pokaže vezu sa starim zavjetom, čiji je pečat pravednosti bio znak obrezanja na tijelu muškarca. Obrezanje srca, koje zamjenjuje obrezanje tijela, znak je i pečat novog zavjeta koji se stavlja u naše srce kada smo uranjeni pod vodom prilikom krštenja. Znači, u krštenju vode sklapamo savez gospodinom. Događa se ta duhovna operacija što je prije bila na tijelu, fizički, sada je taj znak u našem srcu, odrezuje se stara narav i počinjemo služiti gospodinom. S njim smo sukopani u krštenju, a u njemu ste Isus krsli po vjeri u snagu Boga koji ga uskrisi od mrtvih, Kološanima 2.12. Što obrezanje srca čini za nas? Kada je srce obrezano, Bog stavlja na nas svoj pečat pravednosti da spoznamo da smo dijete Božje i baštinici svih obećanja koje je dao Bog Abrahamu, našem duhovnom ocu. Sa obećanja svi blagoslovi mogu biti otpušteni u našem životu, jer više ne živimo sebi, kažem, živimo samo njemu. Da nije Židov, što smo već čitali u Rimljanima 2:28-29, dijete Božje koje je Židovna izvana i nije obrezanje ono izvana na tijelu, nego je pravi Židov unutrini i pravo dijete ono koje je rođeno unutrini i pravo je obrezanje u srcu po duhu. Po duhu se obrezujemo unutra, duhovnom operacijom. Rimljanima 4:11. I primi Abraham znak, obrezanje, kao jamstvo pravednosti koja dolazi od vjere i koje je postigao još kad biješe neobrezan, tako da s neobrezanjem bude otac sviju koji vjeruju kako bi se s njim, kako bi se i njima uračunala pravednost. Ovdje ćemo stati ovu lekciju pa ćemo nastaviti sljedeći put, drugi dio, a za kraj ono što bih htio reći, je stvarno, možda vi koji ste čuli prvi put ovu lekciju u krštenju, da vam gospodin otvori duhovne oči i uši, da spoznamo svi mi i vi i kao ja, da smo živjeli prijašnjim životom koji nije bio ugodan gospodinu. I prijašnjim životom smo zaslužili oganj, ništa drugo. Bili smo kao ona pljeva koja se u oganj bačala. Ali gospodin nam daje priliku da u vodi krštenja, u pokajanju, s vjerom uđemo u tu vodu krštenja, da ga prihvatimo kao svog Boga i gospodara i da ga zapravo počnemo služiti. Amen.